Dobar stomatolog nije netko tko se brine samo o vašim zubima. Zdravi zubi važni su za zdravlje cijelog organizma, jer opake bolesti poput parodontoze znaju biti jako podmukle i s toliko blagim simptomima da pacijent često niti ne zna što se događa. Često kreće od krvarenja desni i može dovesti do ispadanja zubi, ali i do kardiovaskularnih bolesti i do dijabetesa. Zato se o zdravlju i higijeni zubi treba savjetovati od malih nogu. U Ledik dentalnom centru posebnu pažnju posvećujemo upravo najmlađim pacijentima, jer bitno je djeci usaditi naviku brige o zubima od samog početka. Djecu je najbolje dovesti stomatologu kada im niknu prvi zubi, da se naviknu na preglede i da im se na taj način strah od stomatologa nikada niti ne pojavi. Oralno zdravlje ima utjecaj na zdravlje čitavog organizma. Nemojte to zaboraviti. Dobra vijest je da se parodontoza može zaustaviti i držati pod kontrolom. U tome veliku ulogu igra suvremeni bezbolni tretman laserom. Laser u stomatologiji danas ima jako široku primjenu. Pri liječenju parodontne bolesti uz klasične tretmane liječenja, laser je pokazao izvrsne rezultate u zaustavljanju daljnjeg povlačenja kosti i saniranju upale. Sa tankim nastavcima ulazi se u parodontni džep gdje laserska zraka eliminira bakterije iz tog džepa i time smanjuje upalu i omogućava brže i bolje cijeljenje. Najvažnije je prepoznati simptome na vrijeme te raditi redovite stomatološke preglede kako bi stomatolog mogao utvrditi je li prisutan parodontitis ili ne i na vrijeme ga početi liječiti. Nemojte dopustiti da vam krvarenje desni, neugodan zadah ili klimavost zubi smanji kvalitetu života. Obratite se stručnjacima stomatološke ordinacije Ledik Dent i još danas dogovorite terapiju laserom, ali i sve ostale specijalističke stomatološke usluge. Jer ovo je uistinu ordinacija koja će se pobrinuti za blistav osmijeh cijele vaše obitelji.